primarni koji smo zacitali u klubu ostvarili, mislim da ja ni trener ni ljudi nisu u potpunosti zadovoljni. Mislim da ova ekipa mogla puno više napraviti i da su uhvatili sami borbu za samo prvo mjesto. Mislim, ima objektivnih razloga. Ne znam kad se desilo u povijesti Širokog da smo imali ovoliko povrijeđenih igrača, što nas je sigurno spriječilo u tome da do samog kraja se borimo za titulu. Kad ovako neku ugrubu analizu radio, mogu reći samo da, evo, da smo mi ekipa od ove četiri koje su praktično najmanje golova postigli, mislim da nam je to bila realizacija, da nam je realizacija bila ključni problem zašto se nismo uhvatili za sami vrh. Znači, to su objektivne stvari gdje smo ostali praktično u ključnim trenucima, bez Čabraje, bez Menala. Naši ključni igrači su veći dio sezone bili van struja, tako da nismo nezadovoljni sezonom, ali ostaje neki žal meni osobno da smo imali jednu ekipu, jedan stručni stožer koji može puno više od trećeg ili četvrtog mjesta, govorim trećeg, jer nadam se da ćemo dobiti obe utakmice do kraja i da ćemo da smo zaslužili da budemo treći. Ako sada pobjedi obe utakmice, čestitit ćemo i na tome na trećem mjestu. Opet ponavljam, cilj koji je bio pred trenerom, pred igračima, koji je klub postavio, mi smo ga ostvarili i radujem se da će opet neka dobra ekipa, ako bude doći u Široki, u grad, u Hercegovinu, u Bosnu Hercegovinu, da ćemo opet gledati jedan spektakl, pošto je bio prošle godine. Kolač se po medijima pitanje šefa stručnog štaba stožera Širokog za narednu sezonu i prije nego što je odigrana prva utakmica finala Kupa između Kupe i Željezničara, mi smo razgovarali sa trenerom i postavili smo dogovor da trener vodi ekipu i narednu sezonu. Bez obzira završili četvrti i treći ili Kupa osvojila Kup. Znači imamo dogovor, imamo jasne ciljeve, prva je na početku i rekla da neće biti turbulencija što se tiče stručnog stožera, to su samo podržali na sastanku, znači prije, sve što nije znalo ko će izaći u Europu. Tako da jedinom slučaju, ako se trenutno pojavi neki angažman što nije isključeno van prostora Bosne i Hercegovine, znači naravno da će se čovjek probati okušati u većoj ligi i želimo mu svu sreću i naravno vjerujemo i ja i svi u klubu da je kapacitet za neke veće stvari nego što je to prednjavljeno Bosne i Hercegovine. Ovdje vidite tri momka, dva stara igrača, jednog mladog, odnosno dva mlada sportska djelatnika ili trenera koji tek kreću u nove izazove. Kao što se već po medijima u zadnjih par dana provlačilo, znači Vavija će sutra odigrati zadnju službenu utakmicu za Široki Brijeg. Sutra neće biti nekog posebnog oproštaja, nego ćemo gledati da, pošto je ove godine 70 godina kluba, da upriličimo jedan spektakl ovdje sa jednom dobrom ekipom i da na toj utakmici Vagner napravimo jedan oproštaj za Vagnera. On je to naravno zaslužio i ja sam tužan na neki način što jedan igrač koji je u Premier ligu prestaje više da igra, a međutim svakome dođe kraj karijere, tako da mi smo to nagovijestili. Prošle godine razgovarali smo s njim, ljudi su spremni upravi kluba da Vagner ostane u klubu, završio je B licencu i izrazio je želju da se bavi trenerskim poslom, uglavnom ostaje u klubu, ostaje u Široki Brijeg i nadam se da će sad kao jedan mladi sportski radnik ili trener se razvijati kako se razvijao kao igrač. Ja ću još pozvati navijače da dođu sutra u što veće klubu i isprate jednog od najvećih igrača što je igrao u Premier Ligi VIH. Bez obzira ko šta misli, ova liga nije imala ovakav za igrati, treba ostati i treba igrati do 40. godine i biti najbolji strelac i najbolji igrač. Za mene osobno najbolji igrač što sam ja igrao s njim u Širokom Brijegu i u Željezničaru u Protinju. Sigurno da ne je jedan od najboljih, nego najbolji igrač koji sam ja igrao u karijeri. A tako staje neki igrač u Europi ili kod nas, osobno sam nekako
pod emocijama što se prosilo, ali svakome dođe kraj karijere. I još jedna vaga u ime kluba, u svoje osnovno ime, hvala za sve što si napravio. Znači, i mislim da ćeš još, da možeš još puno dati nekometnom pomoću dobri. Tu je Jure Ivanković također, sa dogovorima, sa ljudima u klubu smo napravili dogovor da i on ostaje u klubu, da će raditi u klubu i on ima ambicije da bude trener. Detaljnije oko toga na kojoj pozicijama ili u omladinskoj školi ili u klubu, to ćemo izaći u javnost na vrijeme. Ivo je ovdje mali, želimo puno sreće u nastavu karijere, mislim da je isto sposoban za velike stvari. Da onda malo pričamo mnogo ko šta je i ja sam jako zahvalan i Bogu i koji su meni pomogli da mogu biti ovdje dugo i Enkaši Veti Prijeg i svi treneri koji su bili i sada trenutno baš trene. Sretan sam i ja sam uspio ovdje biti jedna igrač na dobar nivou i da u zadnje par dana čujem, kako se kaže, i preko mene i ovako osobno puno pohvala, ljudi su i sretni i tužni ko ja kada je u pitanju obroštaj. Drago mi je da sve je bilo kako treba, da sam mogao pomoći klubi i da sam mogao biti tu drugu i eto, ja sam jako zahvalan sretan i nadam se da ćemo još dugo surađivati ovdje i sada kao neki mladi trener na početku pričam kako će to biti, da li je to i da li za nešto drugo pričamo, to je svijetno nema i za vami svima koji su igrači, treneri i prava i svi koji su na bilo koji način navijači su meni pomogli ovdje 13 godina i naravno mogu da bude aktivni kako što je, sad tamo igra dvije sezone i moram njima i se zahvalim jer tada je bio početak najgore. Tako se kaže, jedno od djeta, tamo sam došao iz Brazila, ono, najviše deo ako. Hvala vremenu, Jure. Ja ću sad nekako ispričati jednu anegdotu. Kad sam potpisivao ugovor sa Širokim, bivši predsjednik je bio Zlatan Mijo Jelić i na potpisu ugovora rekao mi je ti si predviđen da nastavi jedno onda gdje Wagner stane, on će još sezonu i to je to, tada nam bio princip. Evo nas sad, opraštamo si ja, evo isti dan. Ali ako neko bude pita, 5-6 godina ili 10, da je to bio. Ja ću reći da je to Wagner, jednostavno moram tako ga njega spomenuti. Ja isprepletenu sam nam karijere bile i on je počeo posjećaju isto kao i ja nakon posjećaju jedne ovdje. Sam se vratio u Široki i zajedno smo nekako djelovali na terenu i slagali smo se i sudjelovali smo u svim uspjesima zajedno Široko. I drago mi je i sretan sam i ponosan na ovo sve što sam ostvario. Nije to Bog zna šta u usporedbi sa nekim karijerama nekih evropskih igrača, ali ja imam sjećanje jedno kad sam došao prvi put tu na Pecaru, nije bilo ni jedne tribine, je ona tamo južna i bez stolica i bez ičega. Prvi put kad sam tu izišao na trening, bili su Ante Kokić i Mladen Krešić, voditelji omladinske škole, to su bili sami početci. I jedan sam imao jedini san da zaigram tu za prvu momčad i kad sam došao do prve momčade, to mi je bilo u tom trenutku ispunjenje sna. Onda sam maštao da zaigram za neki evropski klub, ali kako je vrijeme prolazilo i sad kako je se približavala karijera kraju, imao sam samo još jedan san, da je odigram još koju utakmicu i to mi je bilo na Pecari nešto posebno i uvijek će toga sjećati. Tako ta strast se nije izgubila tokom godina, nego je rasla. I ljubav prema klubu i prema ovom gradu i prema svemu što znači na ovim prostorima, tako da s te strane zadovoljan sam i sretan. Nekako je možda meni malo lakše se oprostiti, pošto nisam bio toliko ni medijski eksponiran, ni bitan za ekipu koliko Wagner, tako da su mi zadnje dvije sezone
i usmjerile malo tu moju odluku da se to dogodi sada. I već sam se počeo pripremati za neke druge stvari, izazove u životu i mislim da neće biti problema što se tiče prilagodbe na život bez ovoga profesionalnog nogometa. I želio bi se ja zahvaliti svim trenerima koji su me trenirali od početka moje karijere, 20 godina u Širokom, nije malo. I hvala svima u klubu, naravno, i hvala i upravi što nam je omogućila da svi zajedno gledamo kako Široki raste iz godine u godinu, tako da sretan sam i zadovoljan što ću ostati tu i nadam se pratiti Široki dalje u svim njegovim uspjesima. Hvala Juri. Čut ćemo sada i Luku, koji je puno kraće ovdje od ovih dvojica, ali evo, sigurno i on pamti puno toga. Zanimljivo, vodje na Pecari Luka, znate, odavno ide u Dinamo. Izvoli. Pa ja sam dosta kraće, kao što je rekao gospodin Marušić, dosta kraće od ovog dvojica tu, a prvo samo želio reći da mi je velika čast što sam dijelio slačioncu i što sam dijelio teren sa ovakva dva kapetana koji sam mogao samo učiti sve najbolje o ponašanju i o igranju i moram znači da mi to je velika čast. Želim se zahvaliti Širokom nogometnom klubu koji me odgojio kao igrača, kao osobu i praktički mi dao sve preduslove da napredujem i da idem dalje u svojoj karijeri. Došao je trenutak da idem dalje, da napredujem i ja ću sad to pokušati maksimalno iskoristiti i nadam se da ću uspjeti. Vidjet ćemo. Isto tako bi se želio zapaliti svim trenerima Širokom, počevši od gospodina Vlake Sliškovića do sadašnjeg trenera Gorana Sabića, što su vjerovali u mene, što su dali priliku i što smo omogućili da napredujem. Hvala Luka. Čut ćemo sada i šefa struke, gospodina Sabića, vjerojatno će on htjeti osvrnuti se malo na ovu proteklu sezonu, kao što je i sportski direktor najavio, a onda i kazati nešto o utakmici, o derbiju sa Željezničarom, koji istina zbog ove riješene situacije u Europi možda neće imati naboj koji se mogao očekivati, ali mogu i između Širokog Bijega i Željezničara uvijek su bile velike utakmice, pa nadam se da će tako biti sutra na Pecari, a evo, dok smo se zagrijavali za presicu, nekakav radni naslov presice je bio pobjedom u derbiju uveličati oproštaj ove trojke koje ovdje danas sjedi s nama, Wagnera, Ivankovića i Menova. Hoće li to tako i biti? No dobro, evo, prije nego što se osvrne na samu utakmicu, da bi isto kazati što se tiče ova tri čovjeka ovdje slijeva od mene, ovo mi je bilja čast što sam mogao trenirati jednog igrača poput Wagnera koji zbilja je fenomen, kako znamo. I sve njegove uspjehe koje je uspio stvariti u Široki, kad uzmemo dugotrajnost njegovu, zbilja i analitet u nogometu, ne samo ovdje u Premier Ligi, nego općenito ako gledate sve lige, zbilja teško naći ovakvih karijera. Također što se tiče Jure Ivankovića, to su dva kapetana, osim njihovih igračkih kvaliteta, ja bi istakao ljudske kvalitete i smatram da klub i budućnost će se od njih imati i dosta toga i da je pred njima jedna, iako možda ja sam se davno ostavio kao igrač, puno ranije nego oni, ovih poslije neka neizvjesnost, pa jedan dio i straha što je kako, ali pred njima prije se jedna druga etapa u nogometu i što se tiče njih ne bi trebalo biti nikakvog straha, nego dečki zapnute po pitanju svojih licenci, po pitanju svega, klub stoji za vas, trenutno ćemo ih biti na dispoziciji. Što se tiče svega ono što se dale, ja vam se zahvaljujem, bili ste i više nego korektni. Biologiju, ne znamo, ne možemo zaustaviti, ali svi ćemo se rado sjećati njihovih izdanja i ponašanja, tako da jedna velika hvala od mene. Što se tiče Luke Menala, pa dečko je ove dvije, tri sezone zbilja i
puno napredovao, zaslužio jedan lijep i veliki transfer kao što je ostvario u Dinamo. Poruka za njega je da nastavi dalje, da bude ponizan i da dobro izreklamira Široki Brijeg u HNL i dalje kroz Dinamo i da stvarno ostaje utjecaj i otvara vrata. Ja se nadam sljedećim igračima koji će Široki etablirati i transferirati na tržište. To je to od mene što se tiče njih. Sama utakmica, evo, glavni osnovni cilj smo osigurali. Ne na način možda koji smo svi očekivali, na način koji dobrim dijelom sezone momčadi pokazivala. Međutim, ostalo još dva kola i učinit ćemo sve da ostvarimo te dvije pobjede i ako Bog da, da budu dovoljni za to treće mjesto. Za samu analizu sezone bi trebalo malo više, a s obzirom na specifičnu presicu, ne bi u ovom trenutku se osvrćao na samu sezonu, volio bi da to sve skupa završi kako treba, pa onda se osvrnuti na to. Utakmica sa željom ne nosi neku pretjeranu neizvjesnost po pitanju tih samih pozicija, međutim, onaj natjecateljski pristup očekujem od nas maksimalan, oprostit se od pecare za ovu sezonu najbolji mogući način, dužni smo to i navijačima. Zahvaljujem se navijačima koji su stvarno cijelu sezonu bili tu s nama, bili podrška, proživljavali dobre i loše trenutke s nama. Tako da, ja bilja vjerujem da ćemo dati sve od sebe sutra i pokušati na dostojan način i upriličiti to pre šta je ovoga trojica ovdje, a i ostvariti ono što stvarno želimo. Dobru igru i ja se nadam pobjedi. Poštovanje, ja nikad i ne kritiziram igrače javno,
nisu svi isti kvalitete, Momčad i mi nemamo taj luksus. I naravno da se osjetilo te svi ti problemi. Sigurno da je ponekad nedostalo i sreće u nekim utakmicama kad smo stvarno bili apsolutno bolji u odnosu na protivnika, ali bilo je loših izdanja. Ovo Momčadi samo treba stabilnost i jedan proces da bi se zgradio taj pobjednički mentalitet. Što se tiče samog pritiska, za prvo mjesto je to. Pa gledajte, vi ste ovdje duže od mene i klub treba napredovati na svim razinama da bi se izašla javno i reklo mi idemo prvo mjesto. To je moj stav i to je realan stav. Niko se ne zadovoljava s tim, ali nije realno stavljati bilo pred ovu Momčad koja je bila nova. I ako uzmete obzir proteklu sezonu, da ona ide na prvo mjesto, to nije realno. Iako smo mi to svi željeli, jer i Momci su godinu dana stvarno jako naporno radili i dali se od sebe, skupa s nama. Znači, bilo je i dobrih i loših trenutaka kad smo podbacili svi mi, ali niko ne može reći da nismo igrali prepoznatljiv nogomet, napadački nogomet i na dosta tih utakmica atraktivno i gdje smo dominirali. Bilo je tog faktora koji nisu išli na ruku, i protivnici treniraju igre i ulažu. Tako da postoji situacija na koje mi ne možemo utjecati. I jednostavno smatram da će dogodine biti dobra Momčad. Ali klub, kao što sam rekao, ponavljam još jedno, na svim razinama treba napredovati ako želi ući pošteno u borbu za prvo mjesto. Kad smo pitanju mi sa stručne strane, nedostaje nam ni motiva, ni želje, a pa ni znanje. Znači, ovo brutalno iskreno. Znači, ova Momčad ne treba, moje mišljenje, nekakvu revoluciju u odnosu na proteklu sezonu, jer smo se uhvatili jedan kontinuitet i ova sezona je mnogo čemu bolja i kvalitetnija nego protekla. Treba jednu evoluciju, treba je dobro izanalizirati, treba nekoliko igrača drugačijih profila, mi to sve znamo, ali opet, kao što je rekao direktor, pitanje mogućnosti. Nekim stvarima smo ograničeni, ali da ćemo sve od sebe i pokušati sljedeće sezone biti još uspješniji, još bolji nego što je bila sezona. Što je s igračima kojima ističu ugovori, koji su na posudbi, što se radi po tom pitanju? Mi imamo jasnu sliku koga ćemo zadržati. Ja sam već razgovarao sa većinom njih. Do kraja, znači još sezone, ćemo i ponuditi im produženje. Mislim da gro ekipe ove što ističu ugovori će ostati. Naravno, tu je trener će dati svoju već. Prvo ćemo zadržati što veći broj igrača i popuniti se na pozicijama koje nam trebaju praktično, evo, mi smo prema naprijed igrača da kad smo stali bez Šabraja i bez Menala, mi smo sigurno dokazali, mislim da smo morali više golova da bi se uhvatili gore za sami vrh. Neću, sad s imenima s njim ćemo, razgovarao sam sa svima, tako da nije, već smo, imamo neka imena koja bi htjela da dovedemo, pa vidjet ćemo šta će iz toga izaći. Široki, samo još jedna stvar, Široki uvijek treba da ide na sami vrh, što u kupu, što u prvenstvu. Niko sretni od mene da mi možemo, da možemo osvajati titule, ali ne može se reći prije sezone mi ćemo sada biti, što je rekao trener, raste se i u svim poljima. Moramo prodavati, razvijati, prodavati igrače, dosta je mladi igrač u ekipi, dosta je igrača smo isprofilirali da bi mogli plasirati vani, da bi klub imao neku stabilnost. Najlakše je sada bi bilo sve usmjeriti ka prvom mjestu, a šta je iza toga? Bolje neke stvari razvijati postepeno, što mislim na omladinsku školu, na trenerski kadar, u omladinskoj školi. Bitno je da klub funkcionira i poslije titule, i ako nema titula, da se uvijek borimo za sami vrh, da smo dio velike četvorke, da smo ponos Hercegovine i cijele ove regije.
izvjestan je odlazak ovaj Čara, znači u narednih 10 dana, mislim da će on ovaj, da će on stvarati jedan transfer. Ima interesanat, ima zanimanja, ima konkretnih razgovora, ja čekam, da će on ovaj, napraviti transfer ovdje, idemo sad prelazom. Možda čak i prije završetka sezone.